Jedan je od dva trenutačno postavljena semafora koji odbrojavaju vrijeme do promjene svjetla. Nešto je tu novo u semaforizaciji u Osijeku, no ne i izmišljena topla voda. Nije to ništa novo, novo je za grad Osijek, ali nije novo u odnosu na neke druge gradove, posebno gradove u Europi. Imaju ga i susjedna na Mađarska, ali i grad Varaždin, gdje je postavljen još prije 4 godine. Nakon toga u Varaždinu se prepolovio broj nesreća na najkritičnijim raskrižima gdje su postavljeni. Osim na već spomenutom raskrižu, novi je semafor postavljen i na križanju Hutlerove ulice i Trga bana Jelačića u Donjem gradu. Vidjet ćemo kako to funkcionira, koliko se građani grada Osijeka privikavaju na to, odnosno smatraju li to pomoći u prometu ili ne, ovisno o reakcijama, provodit ćemo onda i dalje aktivnosti. Odbrojavanje stajanja trebalo bi smanjiti nervozu kod vozača, a samim time povećati sigurnost prometa.